Prije 12 godina, kad tržište još nije bilo zasićeno izborom, dobiti flagship uređaj upola cijene bio je nezamisliv. A onda se pojavio OnePlus, startup bez trgovina i reklama. Imali su forum, sustav pozivnica i slogan Never Settle. I telefon koji je posramio dvostruko skuplju konkurenciju. Danas ta priča nažalost dobiva svoj kraj. OnePlus se službeno povlači iz Europe. Iako je jedan od njihovih telefona trenutačno u vašem džepu, imate sigurno pitanja na koja ćete u ovome videu dobiti odgovor. Ovaj tjedan OnePlus potvrdio ono što se mjesecima nagađalo. Njihovi uređaji više se neće lansirati u Europi ni u Sjevernoj Americi. Povlačenje se odnosi isključivo na zapadna tržišta. U Kini i Indiji, gdje OnePlus drži snažnu poziciju, poslovanje se nastavlja normalno. Tvrtka odluku opisuje kao dugoročno strateško preusmjeravanje, a ne iznenadno gašenje. I to je važna razlika. Nema stečaja, nema propasti, brand se povlači organizirano, s jasno definiranim obvezama prema postojećim korisnicima. A upravo te obveze su ono što vas najviše zanima. Prvo i najvažnije, ništa se ne mijenja preko noći. Postojeći uređaji nastavljaju dobivati softverska ažuriranja i sigurnosne zakrpe unutar rokova obećanih za svaki model. Kupili ste telefon s 5 godina podrške, tih 5 godina i dalje vrijedi. Jamstvo je također pokriveno standardnim EU pravilima. Ovdje se više čini kako se Oppo, koji je vlasnik OnePlusa, odlučio na restrukturiranje. Dobra je stvar što oni preuzimaju sve obveze i softversku podršku za uređaje u Europi. U funkcionalnom smislu, ovo za korisnike i nije neki šok. OnePlus i Oppo zadnjih godina izbacuju praktički iste telefone, od dizajna do hardvera, samo pod različitim imenima. Jedina opipljiva promjena je softver. Oxygen OS se postupno gasi, a uređaje prelaze na Oppov ColorOS. Prelazak nije prisilan. Sami birate hoćete li prihvatiti nadogradnju uz najavljenu mogućnost povratka na Oxygen OS, a budući da ta dva sustava već godinama dijele istu tehničku osnovu, razlike su uglavnom kozmetičke. OnePlus je brand koji je osvojio srca ljudi sa svojim inovativnim i svježim pogledom na samom početku. I takav odlazak boli ljude koji prate tehnologiju. No budimo iskreni, kompanija koja danas odlazi odavno nije ona ista kompanija kakva je bila 2014. godine. Sa svojim rastom su prirodno evoluirali u ono protiv čega su se borili. I napravimo jednu vremensku crtu kako se to sve i događalo. Mali kineski startup lansira OnePlus One. Flagship hardware u pola nižoj cijeni, dostupan samo uz pozivnicu. Koncept eksplodira. Pozivnice se preprodaju, forumi gore, a flagship killer ostaje pojam koji kopira cijela industrija. Sljedećih godina OnePlus raste iz kultnog brenda u ozbiljnog igrača, ali s rastom dolaze i kompromisi. Cijene se penju prema pravim flagshipovima, a buntovna filozofija polako blijedi. Prekretnica stiže 2021. godine kad se OnePlus formalno integrira u Oppo. Od tog trenutka kreću špekulacije o sudbini brenda. Softver i razbojni timovi se spajaju, telefoni postaju sve sličniji, istovremeno prodaja i tržišni udio u Europi i Americi iz godine u godine padaju. A zadnjih nekoliko mjeseci postalo je jasno da se sprema nešto ozbiljno. Otkazan je preklopni Open 2, nove najave su presušile, a suosnivač Peter Lau vratio se u Oppo na čelnu proizvodnu poziciju. 16. srpnja bio je samo službena točka na rečenicu koja se pisala godinama. I to je ta priča. OnePlus odlazi iz Europe, ali vaš telefon ostaje. Sa ažuriranjima, jamstvom i podrškom koju preuzima Oppo. Jedina prava promjena je softver za one koji imaju neki od OnePlus modela. I to opet po vašem izboru. Zanima me vaše mišljenje u komentarima. Što vi mislite o odlasku OnePlusa sa zapadnih tržišta? Ako vam je ovakav pregled bio koristan, preplatite se na kanal i stisnite like na video. Vidimo se uskoro u sljedećem videu gdje ću recenzirati jednog modernog flagship killera. Ali kako već znamo, takvi uređaji danas uvijek imaju svoj minus i plus.